Pozdrav dragi osmaši, evo nas ponovo na ovom alternativnom načinu educiranja, to jest obrazovanja, virtualnoj nastavi. Ovaj put nećemo raditi nešto novo, nego ćemo ponoviti ovo što smo radili do sada, da se još jednom prisjetimo onih najvažnijih stvari koje smo spominjali, kojima smo govorili do sada. Rekli smo da se Hrvatska početkom 90. godina 20. stoljeća krvlju, to jest puškom, izborila za svoju neovisnost i samostalnost među nebom suvremenih, modernih država, evropskih i svjetskih, nakon što je međunarodno priznata 15. siječnja 1992. Hrvatska je težila ulasku u međunarodne organizacije, najvažniji među njima su svakako Ujedinjeni narodi kojima je Hrvatska pristupila sredinom, to jest u svibnju 1992. godine. Osim Ujedinjenih naroda, Hrvatska je pristupila još nekim značajnim međunarodnim organizacijama kao što je UNICEF, kao što je OSCE, Vojni savez NATO, UNESCO, Međunarodni monetarni fond i tako dalje i tako dalje. Međutim, najvažnija međunarodna organizacija kojoj je Hrvatska pristupila jest Evropska unija. Danas je ona 27. članica Evropske unije. Evropskoj uniji, kao što znamo, pristupila je u srpnju 2013. godine. Samim tim Hrvatska se tijesno povezala sa najrazvijenijim evropskim državama, surađuje s njima kroz slobodno kretanje ljudi, roba i usluga. Kasnije ćemo spomenuti Schengen, pa ćemo se nadovezati oko granica između Hrvatske i Evropske unije. Evropska unija je donijela dosta toga dobrog i pozitivnog Hrvatskoj. Hrvatska je konkurentna i na evropskim državama. Osim toga, Hrvatska može izvoziti svoje proizvode, studenti iz Republike Hrvatske mogu studirati po evropskim sveučilištima, ali i mogu raditi. Zbog toga spominjali smo i odljev mozgova, to jest odseljavanje visoko obrazovanog stanovništva iz Republike Hrvatske, što je jedna od negativnih posljedica za Republiku Hrvatsku, a veoma izvjesno povoljnih za Evropsku uniju, jer naši studenti, naši intelektualci, u stvari koji su završili studije u Hrvatskoj, napuštaju Hrvatsku u potrazi za boljim poslom, boljim životnim uvjetima i boljom plaćom, odlaze u razvijenije države Evropske unije i na taj način Hrvatska izgubi tu taj elitni, najfertilniji dio društva. Osim toga, govorili smo i o kartama, govorili smo o geografskoj mreži, pa smo rekli da geografsku mrežu čine meridijani i paralele. Paralela, najvažnija paralela i najduža paralela koja dijeli svijet na sjevernu i južnu polutku je ekvator. On se prostire od 0 stupnjeva do 90 stupnjeva na sjever i od 0 stupnjeva do 90 stupnjeva na jug. Rekli smo da na taj način čini geografsku širinu, a geografska širina je kutna udaljenost neke točke na zemljinoj površini od ekvatora prema sjeveru i jugu. Meridijani ili uspodnevnici, oni idu od 0 stupnjeva do 180 na zapad i od 0 stupnjeva do 180 na istok. Rekli smo da je političkim dogovorom određeno da nulti meridijan prolazi kroz London, zvjezdarnicu u Greenwichu. Na taj način meridijan čine geografsku dužinu, to je kutna udaljenost neke točke na zemljinoj površini, od meridijana prema istoku i zapadu. Ukupnost paralela i meridijana čini geografsku mrežu. Evo tog nultog meridijana koji prolazi kroz London i dijeli zemlju na
istočnu i zapadnu polutku. Osim preglednih geografskih karata, spominjali smo i topografske karte. To su karte krupnog merla koje detaljno prikazuju manji dio zemljine površine. Rekli smo da se one izrađuju u mjerlima od 1 naprema 25.000, 1 naprema 50.000 i 1 naprema 100.000. Znači 25, 50 i 100.000. Najčešće mi smo imali priliku vidjeti topografske karte u mjerlu 1 naprema 25.000 i na njoj smo promatrali neke kartografske, to jest topografske znakove, pa smo vidjeli da se reljef prikazuje smeđim linijama koje odnosno izohipsama koje povezuju mjesta jednake nadmorske visine. Vidjeli smo kako izgledaju kote i slično. Topografske karte su iznimno važne za vojsku, za GSS i ostale institucije. Osim toga, spominjali smo i kako se orijentirati, koji nam sve izumi koriste pri orijentaciji. Tako smo spominjali drevni kineski izum kompas, koji se sastoji od magnetne igle kojeg privlači sjeverno magnetno polje. Modernih načina najznačajniji je GPS, to je američki sustav koji je izradila američka vojska tek 80. godina prošlog stoljeća. On je došao i u civilnu upotrebu. Rekli smo da GPS funkcionira na principu da dobijemo 4 informacije u 4 različita satelita, koji nam svaki da na jednu informaciju, međutim na sjecištu tih 4 informacija se nalazi točka koju mi tražimo. Također smo govorili o Republici Hrvatskoj, o njezinom teritorijalnom izgledu. Rekli smo da izgled Republike Hrvatske je posljedica povijesnih događanja, brojnih ratova, sukoba, posebice je trag ostavio taj teritorij Osmanskog carstva. Rekli smo da Hrvatska ima neobičan izgled teritorija, to je oblik potkove ili ptice raširenih krila. Rekli smo da na sjeveru graničimo sa Slovenijom i Mađarskom, na istoku sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom, na jugu s Crnom Gorom i preko mora nam je najveći granična država i pomorski susjed Italija. Kad smo govorili o moru, rekli smo da Hrvatska ima svoje unutarnje more, od obale do vanjskih rubova otoka, zatim teritorijalno more 21 km oko svakog hrvatskog teritorija, hrvatskog otoka i poluotoka, odnosno 12 milja, zato imamo ovdje oko Palagruže ovaj krug. Osim toga, Hrvatska ima upravu nad ZERP-om, to je zaštićeni ekološko-ribolovni pojas, iznad toga je otvoreno more. Spominjali smo također tu graničnu anomaliju kod Neuma, gdje je Hrvatska presječena na dva dijela na jugu. Bosna i Hercegovina je izašla u Neumu na more. Rekli smo da je to također posljedica povijesnih okolnosti iz razloga što su se na tom dijelu su graničili Dubrovačka republika i Mletačka republika, čiji jedni i drugi su se dominantno bavili trgovinom, tako da su tu pustili svog susjeda i zaleđe, to je Dubrovnik je dopustio da tu uđe Osmansko carstvo i na taj način odijeli tu slavnu republiku od Mletačke republike i kasnije se u taj teritorij jednostavno je pripao Bosni i Hercegovini. Također smo govorili o administrativnom uređenju Republike Hrvatske. Rekli smo da je podijeljena na 20 županija plus grad Zagreb, to je 21 županija koja je Ličko-senjska najveća, ali najrjeđe naseljena zbog cijelog niza okolnosti kao što su ratovi, veoma česti ratovi, to je
područja vojne krajine stalne militarizirane zone sve do 1881. kada je ona ukinuta. Osim toga, za tu gospodarsku nerazvijenost i rijetku naseljenost su krivicu snosi i nepogodan visok reljef i dosta hladna klima, posebice u hladnijem dijelu godine, samim tim reducirani su i smanjeni poljoprivredni prinosi. Osim toga, rekli smo da je Hrvatska podijeljena županija iz razloga što to olakšava upravljanje Republikom Hrvatskom, da se sve ne bi moralo rješavati uglavnom u gradu Zagrebu, nego da dio upravljanja preuzme lokalna uprava i samouprava. Osim toga, na slici desno vidimo i podjelu županija. Rekli smo da se županije dijele na 128 gradova i 428 općina. Govorili smo nešto i o hrvatskom identitetu, koji osnovica čini hrvatski jezik, hrvatska kultura, hrvatska tradicija i običaj. Najvažniji simboli Republike Hrvatske su himna Lijepa naša domovino, autora Antuna Mihanovića, glazbio je Josip Runjanin. Zastava Republike Hrvatske, rekli smo da se sastoji od tri boje, crvena, bijela i plava, tri vodoravne linije, zajedno s grbom od 25 polja, 13 crveni, 12 bijeli i krunom na kojoj se nalazi stari ilirski grb Dubrovačka Republika, grb Dubrovačke Republike, to je Dubrovnika, Dalmacije, Istre i Slavonije, gledajući od lijevo ka desno. Spominjali smo i veoma važnu stvar, to je trodioba vlasti u Republici Hrvatskoj. Ona je podijeljena na izvršnu, zakonodavnu i sudsku. Izvršna vlast je Vlada Republike Hrvatske na čelu sa premijerom. Zakonodavna vlast je Hrvatski parlament, odnosno Hrvatski sabor kao najviše zakonodavno tijelo i Vrhovni sud kao najvažnija sudska ili sudbena vlast. Također govorili smo i o regionalizaciji Hrvatske. Rekli smo da je najvažnija podjela na tri regije, nizinska, gorska i primorska. Rekli smo da je regija jedan od važnijih geografskih pojmova ili termina. Ono označava područje sa zajedničkim obilježjima, na primjer reljefnim i sličnim. Na primjer, zajedničke obilježje nizinske Hrvatske su nizak reljef, umjerena klima, crnomorski slijev voda, gušća naseljenost. Kod gorske je to visoki reljef, hladnija klima, rjeđa naseljenost, ponornice, krški reljef, siromašnija tla itd. itd. Primorska Hrvatska također ima svoja posebna obilježja koje čini posebnom regijom. Znači, nizinska, gorska i primorska Hrvatska, tri najvažnije regije, od toga je najveća i najgušće naseljena nizinska. Zatim ide primorska i najrjeđe i najmanja je gorska Hrvatska. Rekli smo što su razlozi rijetke naseljenosti gorske Hrvatske. To bi bilo najvažnije iz ovog dijela, iz ove cjeline, a mi sljedeći sat nastavljamo dalje s novim gradivom.